Iako je utisak takav da se u julu radovi privode kraju, to nije tako. U ovom nam mjesecu stiže berba plodova. Potrebno je češće zalijevanje. Trebate okopavati i plijeviti, malčirati, a još uvijek nije kasno ni za sjetvu određenih vrsta. Današnji video posvećujemo upravo toj temi. Šta se to radi, sadi, bere ili sije u julu? Na našem kanalu imate mnogo savjeta o uzgoju raznoraznih biljaka, tako da se ovdje možete informirati baš o svemu. A kako bi uvijek bili u korak sa radovima u bašti i vrtu, svakako zapratite naš kanal klikom na subscribe. Pored tog znaka imate i znak zvonca sa kojim ćete sebi osigurati obavijesti o svakom novom videu. A ukoliko vam ovaj video bude koristan, biti će nam drago da nas podržite sa nekim lajkom ili ostavite komentar podrške, a naravno uvijek smo tu dostupni i za sva vaša pitanja. Kao što već vidimo, za juli su karakteristične visoke temperature i suša, iako to zavisi od vremenskih prilika i samoj godini, pa tako nekada ovaj mjesec ima i previše kiše. Sve zavisi gdje se nalazite. Visoke temperature i isušivanje tla dovode i do većih potreba biljaka za vodom, a s obzirom na to da je u julu i vegetacija na vrhuncu, biljkama treba osigurati dodatne količine vode, ali i hranjivih tvari. Biljke se zalijevaju rano ujutro ili u sumrak, kada temperatura nije visoka, jer će u suprotnom doći do uvenuća i bolesti. Vjerujem da naravno treba napomenuti da plodovito povrće posebno treba vlagu, jer je ovo mjesec kada ono dozrijeva, a kako bi bilo što kvalitetnije, potrebno je osigurati mu vodu, ali i prihranu tekućim hranjivima. Toplo vrijeme, pogotovo kada padne i dosta kiše, potiče korove da bolje rastu, pa će ih trebati okopavati i plijeviti. Okopavati je najbolje par dana nakon kiše ili zalijevanja, kako bi se isčupano bilje osušilo na suncu i ne bi ponovno niknulo. Iz tog razloga vadite biljke sa korijenom i iznesite iz zasada, no možete ih i ostaviti sa strane, osušiti pa njime malčirati oko povrća. Kao što smo u jednom od videa rekli, malčirani vrtovi su zdraviji, otporniji na sušu, eroziju tla, smanjuju rast korova, ali i prisutnost nekih štetočina. Mi smo oko naših biljaka ponovili malčiranje i dodali novi sloj slame. Ukoliko imate biljaka koje nisu zavezane uz potpornje, treba ih vezati i poduprijeti, a one koje su već povezane i intenzivno rastu, treba također pričvršćivati radi nesmetanog razvoja. Jul je mjesec kada dozrijevaju plodovi paradajza i paprike, a njih je važno brati pravovremeno i redovno kako bi se pospješilo dalje cvjetanje, zametanje i dozrijevanje plodova. Osim njih, tu su i mahune i krastavci koje također treba brati redovno kako bi što bolje plodonosili. Jul je mjesec kada paprika postiže snažan razvoj i tada se beru prvi plodovi. U ovom periodu najveću pažnju poklonite zalijevanju paprike, a da bi ona napredovala, trebalo bi ju zalijevati sa 25 do 30 mm vode po metru kvadratnom. Poslije berbe obavezno je prihranjivanje nekim od tekućih hranjiva, najbolje bi bilo to odraditi folijarno, to jest preko lista. Također bitna je i zaštita od lisnih ušiju, jer ova štetočina može umanjiti rast i razvoj biljke. Bolesti koje zahvataju papriku u ovom periodu, ako se ne tretira kako treba, su pepelnica i plamenjača. A sada već i na otvorenim površinama prvi plodovi paradajza sazrijevaju. Idealno je i obavezno vrijeme za zakidanje zaperaka jer je u toku vegetacija. Sortama koje se uzgajaju uz kolce stalno je potrebno pričvršćivanje, vezanje radi nesmetanog rasta. Tokom ovog mjeseca potrebna je i preventivna zaštita protiv plamenjače.
Beru se i tikvice, dinje, kupus, kelj, karfiol, koraba, poriluk, a vade se luk, krompir i bijeli luk, mrkva i peršin. Berba graška za one koji su ga posijali kasnije se također privodi kraju. Dakle, đuli je vrijeme pravog izobilja i prekrasnih plodova u vrtu, pa se nadamo da uživate u njima. Iako se mnogima čini da je ovaj mjesec vrhunac vrtlarske sezone, to nije tako. Nakon što se gredice oslobode, imamo prazan prostor za ponovnu sjetvu ili sadnju, a siju se vrste koje imaju kraću vegetaciju i brzo dozrijevaju. Brzom nicanju pogoduje i to što je tlo u julu toplije. Zemlja se treba prekopati, prorahliti i poravnati, ali i pođubriti kako bi posađene i posijane biljke imale dobar izvor hranjiva. Na njemu se može sijati kasna koraba, rotkvica, endivija, ali i niske sorte graha koje imaju kratku vegetaciju. Mogu se saditi kupus, kelj, korabica i karfiol, a kako se salata sije cijele godine, tako može i u julu. Također možete posijati i luk, tako ćete u jesen imati obilje mladog luka, a također možete posijati i krompir kako bi u jesen imali obilje lijepih i ukusnih plodova. S obzirom da će to novo povrće biti posijano dosta kasno i da je juli mjesec sa manjim obimom padavina, u takvim uslovima posađene biljke će trebati češće zalijevati. Mnogima se često dogodi da krastavci koje su ranije posijali ili posadili u ovo vrijeme obole, te krenu da se suše. Sada je bitno da znate da nije kasno da posijete ponovo krastavac. Bitno je samo da mu osigurate dovoljno vlage i imati ćete novu rundu ukusnih plodova krastavaca. Mahune. Ovo povrće kao naknadni usjev najkasnije se sije do polovine jula, ali s obzirom da su se vremenski uslovi promijenili i da jesen bude dosta topla, možete da ju sijete čak i u augustu. Obično je sjetva na mjestu ranog kupusa, graška, luka srebrenjaka ili salate odličan izbor. Mahuna, da bi uspjela, sije se na razmaku od 40 do 60 cm između redova, a u redu od 4 do 7 cm, zrno od zrna. Trebalo bi je zalijevati neposredno poslije sjetve radi što bržeg i ujednačenog nicanja. Navodnjavanje nakon nicanja treba nastaviti svakih 10 dana. Neposredno poslije pripreme zemljišta iza strnih žita, graška, mahune, salate ili luka sije se i cikla. Sjetva je na rastojanju od 40 do 50 cm red od reda ili u trakama na 20 do 25 cm red od reda, a rastojanje između traka je od 50 do 60 cm. Dubina sjetve je od 2 do 4 cm. Dobri predusjevi za rotkvu su grašak, mahuna, špinat i salata. Kupusnjače su sa druge strane loši predusjevi. Rotkva se sije od polovine jula. Međuredni razmak je od 30 do 40 cm, a u redu se sije gusto. Dubina sjetve je oko 2 cm. Kada biljke razviju 2 do 3 stalna lista, prorjeđuje se na 10 do 15 cm razmaka. Ako tokom 7. mjeseca bude puno vlage, biti će naravno i gljivičnih oboljenja, što uz povišenu temperaturu čini idealne uslove za brže širenje. Najčešće u vrtu obolijeva plodovito povrće, stoga pratite pojavu bolesti i reagirajte na vrijeme. Naravno, najbolje je biljke zaštititi preventivno sa raznim ekološkim sredstvima o kojima smo dosta govorili. Ovo je vrijeme i kada je cvijeće u punom sjaju, a nikako ne zaboravite ukloniti one ocvale dijelove ruža, trajnica i ljetnog cvijeća. Redovno ga zalijevajte i prihranjujte, pazite naravno i na pojavu bolesti, ali i lisnih ušiju. Ako ih uočite, djelujte na vrijeme. U ovom videu ste vidjeli kakvo je trenutno stanje u našem vrtu, a nadam se da će vam ovi savjeti biti od koristi. Sve što želite, pitajte u komentarima ispod videa ili s nama podijelite svoja iskustva.
A sve o uzgoju, zaštiti i drugim tretmanima biljaka potražite u mnogobrojnim videima na našem kanalu. Ukoliko vam se sviđa naš rad i želite podržati trud koji ulažemo u svaki video, ostavite like i zapratite naš kanal. Nadamo se da su vam naši savjeti od pomoći i da ćete i vi imati jednu uspješnu sezonu uzgoja i što bolju berbu plodova. Naš kanal je već jedna lijepa zajednica i imamo stalne pratitelje koji nas svaki dan obraduju svojim javljanjem kroz komentare, pa želimo da se još dugo ovako družimo. Sa mnogima od vas smo se dosta povezali i razgovaramo skoro svaki dan, pa se nadamo da će se to nastaviti i u narednom periodu i da će mnogi drugi prepoznati kvalitetu i vrijednost našeg rada i ove zajednice.